Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji, dobro nam došli u Impuls razvoja. U ovome izdanju, prvome u prosincu, bavit ćemo se, a čime drugim nego adventom. Povest ćemo vas na malu turneju, kako po Osijeku, tako i po Baranji, saznati što će se sve tijekom prosinca, uglavnom preko vikenda, moći vidjeti i doživjeti kada je u pitanju adventska ponuda. A kad smo već u Baranji, onda smo malo skoknuli i do jednog od seoskih gospodarstava, kako bismo saznali kakva je bila ova 2021. godina po pitanju turizma. Ostanite s nama. Ponavljali smo bezbroj puta kako je 2020. godina bila godina koju treba zaboraviti kada je u pitanju turizam. Kakva je bila 2021. evo sada pred sam kraj ove godine, došli smo saznati u Baranju, u etno selo Karanaci i razgovaramo o tome sa Nadom Piljić. Nado, dobar dan. Kakvom ocjenjujete i procjenjujete ovu 2021. godinu? Nije počelo bajno, ali evo, hvala Bogu, završit će se lijepo. Ljudi su bili željni prirode, druženja, odlaska iz mjesta boravka i čim su mjere dopustile, nas su gosti počeli posjećivati. Ono što je bitno reći za Baranju i što su uvijek ponavljali je istina. Jednom kada neko dođe, taj će se sigurno vratiti. Ja sam to uvijek govorila. Znači, dođeš i ti si zaljubljenik u Baranju, priča se dalje širi, mi na taj način u stvari širimo krug naših gostiju, ljudi odlaze puni dojmova, zadovoljni su sa uslugom, nije se izgubila toplina, ljudskost i vrlo su zadovoljni sa odnosom ljudi prema gostima. Priroda je prekrasna, hrana je odlična i jednom kad dođu postaju gosti prijatelji. Da, imali smo prilike evo čuti i od jednih vaših gostiju na odlasku, došli su na 3 dana, a onda su shvatili da je sve divno, krasno, ali da je prekratko, da je u stvari premalo vremena. E to je to. Je to. Znači oni dolaze, ne očekuju previše i onda ih mi iznenadimo. I ja sam sretna što se u Baranji stalno nešto dešava i ja u principu imam i gostima koji su već bili uvijek ponuditi nešto novo. Uvijek im baciš neku bubu u uhu da je još nešto ostalo i evo ih ponovo. Smještaja ima dosta sada po Baranji, to je bio prije nekih 4-5 godina problem, sada više nije toliko, no ovi sadržaji koje ste sada i vi spomenuli su bitni. Bitno je stalno ulagati, stalno oplemenjivati kako one sadržaje na prostoru čitave Baranje, ali tako i vaše. Vi se po tom pitanju stalno trudite nešto novo uvesti, nešto novo smisliti. Trudimo se, vrlo smo sada oprezni i mi, ja mislim i svi ostali, osluškujemo želje gostiju. Mm-hmm. I uvijek se trudimo napraviti nešto što nam u tom trenutku najpotrebnije. Evo, na godinu smo u planovima, pravimo bazen, pravimo džakuzi, saunu, znači wellness, malo da oplemenimo našu ponudu koju do sada smo imali. Vi ste u stvari registrirani kao seosko gospodarstvo, po tom pitanju isto ste posljednjih nekoliko godina dosta toga napravili, obogatili ponudu i u tom dijelu. Tako je. Mi imamo puno domaćeg životinja, imamo vlastitu proizvodnju proizvoda koje plasiramo na našem stolu. Naše proizvode ne prodajemo jer nam gosti sve pojedu kod nas, ali smo uključili naše prijatelje i poslovne partnere, naše susjede, da plasiraju svoje proizvode kod nas. Kad imamo veću grupu, mi organiziramo male sajmove domaćih proizvoda i kroz naš objekat ti proizvodi mogu se plasirati dalje. Da, Baranja je u stvari premala da bi jedne druge doživljavali kao konkurenciju. Bitno je da je svako dobar u svom dijelu poslovanja i da se onda svi umrežavaju na u stvari nekakvu opću dobit. Ja sam od početka pobornik toga. Ja smatram da ja ne mogu sve znati dobro raditi, niti ja to stignem. Ja od početka našeg poslovanja imam mali krug velikih ljudi, kako ja kažem, oko sebe. Mi se svi držimo zajedno, mi smo koje nama obitelj. Radimo kako se mi razvijamo, tako se oni razvijaju uz nas i ja mislim da je to jedina formula uspjeha. Znači, da se vratimo na početak priče, 2021. godina, ako povlačimo paralelu s onim predpandemijskim vremenima, kako bi smo ju ocijenili? Tu negdje, s tim da nije početak godine baš bio obećavajući, znači ne možemo cijelu godinu uzeti u obzir, ali na kraju će se, ja mislim, to sve dobro završiti. Prvi mjesec i oni najžešći ljetni mjeseci su u stvari mjeseci kada vi malo možete odmoriti, da se tako izrazimo.
Prvi mjesec je uvijek u Baranji problematičan, znači sezona mora i sezona skijanja, mi smo realno prazni. Inače i problem ovog oblika turizma je da smo mi, naš objekat, mi smo uglavnom puni vikendima. Jako je teško zaraditi za cijeli tjedan samo za ta dva dana u vikendu. Dosta ovisimo i vremenskim prilikama, odnosno neprilikama, kad je loše vrijeme ljudi odustaju. Ako imate veliki hladni pogon, to je jako teško financirati, zato je ovo se zove obiteljski posao, znači svi članovi obitelji bi se trebali uključiti i raditi na taj način nekako uspjeti pokrpati sve rupe i održati se da se može raditi. Bilo bi lijepo kada bi se produžila i sezona i produžio taj posjet gostiju. Nama se to počelo dešavati. Ja sam nekad bila i uplašena, imali smo strance koji su bili tjedan dana, malo sam bila i uplašena što će raditi, ali Baranja nudi da vi tjedan dana možete vrlo kvalitetno provesti i zanimati se sa svime što ona nudi. Znači, još jedna bitna razlika između onog morskog turizma i kontinentalnog je upravo ta da se čovjek dobro naradi ovdje kod nas na kontinentu i kad se turizmom bavimo nema odmora. Gledajte, mi, ovo je ogromno imanje i mi imamo posla konstantno. Mi trošimo 200 metara drva, to je jedna mala šuma. Mi smo jučer imali svinjokolju, danas to čistimo, onda se opet pripremaš za goste, stalno imaš nešto održavati. Kad kreneš farbati, ti nemaš jedan prozor, ti imaš 50 prozora, tako da tu nema stajanja. Naša ideja je bila da dođemo mirno živjeti. Živimo mirno, nemirno, ali smo zadovoljni, sretni i ispunjeni. Čuli smo dakle kakva je bila 2021. godina na seoskom gospodarstvu Ivica i Marica. Sad idemo saznati kakva je bila na području čitave naše Osječko-baranjske županije. O tome razgovaramo sa direktoricom turističke zajednice. Ivana, 2020. smo svi zaboravili i prekrižili, ali nam sad nekako dobro dođe kad trebamo povući paralelu sa ovom godinom i vidjeti kakvi su biti postoci i koliko su nam rasle brojke. Da, 2020. je bila stvarno specifična godina koja je s druge strane poslužila dobro nama tako da skrene pažnju naših stanovnika na Slavoniju i Baranju, znači na sve one dijelove Hrvatske gdje nikad nisu bili, jel, koji su im visoko na rang listi želja i to se počelo dalje realizirati u 2021. nešto malo u 2020. godini, tako da smo mi trenutno od početka godine do danas smo na otprilike 169.000 noćenja. To znači da smo u odnosu na isti period prošle godine u porastu od 48%, odnosno u odnosu na rekordnu 2019. godinu smo na 76% tih rezultata. Znači, rezultati su, ja bih rekla, bolji nego što smo očekivali. Moramo se prisjetiti i početka godine i kad je period stajanja, da tako kažem, gospodarske aktivnosti bio daleko više na snazi nego što je danas i mislim da kad razgovarate sa terenom, kad čujete njihove povratne informacije, koliko su puni, što se događa, možemo stvarno doživjeti da smo na jednom povratku na put na kojem smo bili 2019. godine. Koronavirus je u stvari nešto na što ćemo se mi svi morati izgleda priviknuti. Čini se da to nije nešto što će proći pa ćemo se mi vratiti na ona stara vremena. Morat ćemo živjeti s njim i vjerojatno nikad onako kako je to bilo ranije. Dakle, neka ograničenja će nam postojati neko duže vrijeme. Konstatirali smo to i prošle godine kad smo govorili da u biti to nam u neku ruku ide na ruku, jer ono što ovaj dio Hrvatske nudi, što nudi kontinentalni turizam, jest upravo to da nema na plaži 1000 ljudi, nego da ste negdje u svom apartmanu, u svojoj kući za odmor ili sami obilazite prirodne ljepote, recimo to tako. Da, ono što je specifično Slavonije i Baranje je upravo ta neka vrsta autentičnog doživljaja koje nudimo, koji nema te masovke koje more nosi sa sobom i ja bih rekla da je koronavirus donio i svojevrsni poziv na buđenje i ostatku Hrvatske da i Slavonije i Baranje ima što da ponude. To smo vidjeli po bukiranju nekih kuća za odmor koji su stvarno bili van svih očekivanja puni i 200% više u odnosu na 2019. godinu tijekom 2020. i
što u svakom slučaju je jedan, ja bih rekla, uvjet s kojim ćemo morati živjeti još nekoliko godina, ali nas osvještava i u smislu sadržaja na kojima trebamo raditi i profilu gostiju koji pokazuju sve veći interes za Slavoniju i Baranju i tako graditi priču i po pitanju privatnog sektora, ali i po nekakvim sadržajima koje nudi javni sektor. Ono što dakle je ključni zaključak je upravo to da Slavonija nudi ne masovni jedan doživljaj i taj kontakt sa čovjekom koji je van svih, ja bih rekla, gabarita koje Hrvatska nudi. Nedavno smo imali tu u gostima Paula Bradburya, to je irsko-britanski bloger koji živi već godinama u Hrvatskoj, krenuo je Sjelce, pa Varaždina, danas živi u Zagrebu i on je nakon dugo vremena bio ovdje. Poveo jednog Amerikanca koji živi već 10-11 mjeseci u Hrvatskoj, čovjek nikad nije bio istočno od Zagreba i ostaje bez teksta. Znači, potpuno oduševljenje sa svim onim što se nudi, sa sadržajem, sa ljudima prije svega, i naš ključ u osnovi jesu baš ljudi i sve ono što ljudi kroz svoje ruke, kroz atmosfere koje stvaraju nude. Da, ova godina, kažu neke informacije s terena, je pokazala jednu zanimljivost kada je u pitanju recimo srpanj, koji je inače bio uz siječanj mjesec kada gotovo nikoga nema ovdje kod nas. Međutim, javila se jedna specifična grupa turista, a to su oni koji su na proputovanju. Ovoga puta to su bili Poljaci koji su se znali zadržati na putu do ili Crne Gore ili našeg Jadrana i po nekoliko dana na putu prema dolje, ali i u povratku. Tako je. Poljaci su, ako razgovarate i sa drugim destinacijama u Hrvatskoj i sa morem, čut ćete da su Poljaci odigrali isto veliku ulogu i u spašavanju dijelom sezone, ajmo tako reći. Ono što se nama dogodilo, su nam Poljaci izbili na visoko, znači najviše na ljestvici stranih gostiju. Ono što je zanimljivo, priča koju čujemo sa terena, da neki dolaze i po tri puta godišnje, da. I tu ostaju nekoliko dana. Tu su priče i nizozemske obitelji koje je došlo i bilo tu dva tjedna. Znači, to su ljudi koji jesu na proputovanju, kojima jako odgovara ponuda koju imamo, koja je bazirana na hedonističkim iskustvima, znači hrana, jelo, druženje, ali aktivni nekakav segment kretanja. Tako da računamo i planiramo također raditi na tim tržištima više tijekom iduće godine. I sad kad smo spomenuli iduću godinu, može li se nešto napraviti po pitanju tog siječnja? Evo, imali smo prilike čuti i kada smo bili u Karancu, da je u stvari sad taj siječanj je ostao kao nekakva rupa, ljudi odu na skijanje i onda potroše sve novce i nije im više do putovanja dok malo ne nadođu, i točno to se i osjeti u rezervacijama kada je smještaj u pitanju. Mi imamo periode naprosto kad ljudi manje putuju i to je jasno. Ono s čim izlazimo mi kao turistička zajednica županije zajedno sa još nekoliko turističkih zajednica koje bilježe najveći broj gostiju s područja Osječko-baranjske županije jest zimske kampanje, da tako kažemo. Tako da planiramo agresivniji nastup prije svega na domaćem tržištu. Igrat ćemo se malo i sa pojmom i skijanja i tako bit ćemo klasično malo provokativni kako i jesmo zadnjih nekoliko godina. Prva kampanja sad kreće u 12. mjesecu i to će biti jedan poziv na hedonističko zimovanje u Slavoniji, i cilj je da s njom pokrijemo dio i prvog mjeseca, a onda kreće i period i maškara, znači i kampanje s kojima ćemo ići i u tom periodu, znači jedan kontinuirana prisutnost jače na nacionalnoj razini prvih 6 mjeseci u 2022. godini. Tako da planiramo sanirati, da tako kažem, te probleme kroz jaču promociju na nacionalnom tržištu, koje je itekako nama jedno od najvažnijih, s obzirom da velik dio stanovnika Republike Hrvatske koji možda su i bili idu na skijanje svake godine, nikad nisu bili u Slavoniji i Baranji. Tako da svakako vidimo da se imidž Slavonije popravio i nadamo se da ćemo to i valorizirati kroz veći broj dolazaka.
Čuli smo dakle kakva je bila ova 2021. godina, zaključujemo ju uglavnom sa, kada su manifestacije u pitanju, sa adventima, bit će ih po čitavoj Osječko-baranjskoj županiji. Za početak idemo saznati što će se događati u ovom, recimo to tako, sjevernom dijelu Baranje. S nama je direktor turističke zajednice Baranje, Mati Perkušić. Mati, što pripremate kada je u pitanju advent? Prije svega dobar dan. Pripremamo kao i svake godine tradicionalno na nekoliko mjesta u Baranji. Ove godine, nažalost, zbog covid mjera određene općine su odustale, tako da nećemo imati tradicionalnog adventa u Petlovcu i u Dardi. Međutim, u općini Kneževi Vinogradi ćemo imati 11. i 12. Prvi adventski dio će biti u katoličkom surduku u Zmajevcu, to je 11. u subotu, sa prigodnim programom, nastupima lokalnih zborova i lokalnih bendova. Da naglasim, to će biti božićni sajam. 12. isto tako u Kneževim vinogradima, na stalnom mjestu, znači na Malom trgu u Kneževim vinogradima, a vikend poslije 17. 18. 19. Opet tradicionalno na glavnom trgu u Belom manastiru, 3 dana adventske svečanosti. Biće trg prigodno okićen, već se kiti, stavit ćemo po prvi put, imat ćemo 7-8 kućica, drugačija, malo i bogatija gastro ponuda, svako večer će nastupiti jedan drugi lokalni bend, uz nastupe glazbene škole, naših nekih zborova, i ove godine ćemo u Belom manastiru napraviti po prvi put, nadamo se da će to postati tradicionalne božićne igre. Vidjet ćemo, evo, sad smo ih koncipirali, pa ćemo vidjeti koliko će to ljudima biti prihvatljivo i zanimljivo. I evo, jedna novost. Prošla godina bila je takva kakva je bila, sada se stvari polako vraćaju na ono standardno. Što se pokazalo onih prethodnih godina, što u Baranji najbolje prolazi kada su u pitanju ti sadržaji vezani uz advent? Je li to ovaj zabavni program, ili je to božićni sajam, ili je to kombinacija svega i svačega? U principu kombinacija svega i svačega, ali idemo biti iskreni do kraja i reći, adventske svečanosti u Baranji su više koncipirane i prilagođene lokalnoj populaciji, plus gosti koji dođu iz Osijeka i bliže okolice, tako da kao što imamo razno razne turističke manifestacije kojima je cilj da privuku goste sa strane, realno, iskreno, naše adventske svečanosti su dar našim žiteljima u Baranji, da i oni uživaju maksimalno. Tako da uvijek pokušavam kombinirati sa bogatom gastroenom ponudom i sa bendovima koji su u skladu s našim financijskim mogućnostima, koje možemo privući u Baranju, i da se svi žitelji Baranje i svi oni koji će naletiti naravno u Baranju zabave. Kad kažemo božićni sajam, pretpostavljam ponovno gastro i eno ponuda. Gastro, eno ponuda, i bit će nešto štandova i koji imaju prilagođenu ponudu za Božić, sa božićnim igrarijama, šta god već je. Tako da vidjet ćemo. Ove godine mislim da ćemo imati malo više ponude, s obzirom na određenim mjestima su adventi, ajmo reći, malo više zatvoreniji, manje će biti sajmova. Tako da, kažem, imali smo i Čvarak Fest prošli vikend, tako da se tek sad full koncentriramo na adventski dio. Znamo za ove dvije manifestacije, bit će dobro, definitivno. U to uopće ne sumnjamo. Hvala na razgovor. Hvala i vama. Nakon što smo saznali što u povodu adventskih događanja očekuje onaj sjeverniji dio Baranje, sad se okrećemo općini Bilje. S nama je Renata Forjan. Renata, evo, ove godine bit će adventa i na području općine Bilje. Tako je, ipak će biti. U malo moram naglasiti, dakle, jedan vikend ćemo obilježiti, to je 11. i 12. prosinca, naravno u suradnji s našim udrugama s područja općine, pa i oni koji su željni i voljni surađivati, evo, i šire. Tako da smo složili zapravo jedan dosta zanimljiv program u ta dva dana, posebno za djecu. Tu će biti kolega Nikola Faler sa slamom, tako da će biti radionica sa slamom, ali naravno s motivima božićnim. Zatim tu će biti razni izlagači, ipak u malom, ali bit će i takva ponuda, ugostiteljska ponuda hrane i pića. Također ćemo imati i glazbeni dio programa, imat ćemo izložbu domaćih životinja, pitomih, koje će se moći podragati, dakle to je za djecu uvijek zanimljivo, i u suradnji sa konjičkim klubom iz Vardarca, Herkulesom, također će tu biti konji, a ono što moram naglasiti je da ćemo imati ove godine žive jaslice, tako da i to će biti zanimljivo, kažem, posebno za djecu, ali to je i za odrasle i za sve nas uvijek zanimljivo. A drugi dan također, evo, uz misu, uz svetu misu ćemo imati i zbor Matice umirovljenika, više nastupa ćemo imati i naravno druge udruge koje će na neki način, evo, vratiti nam neki božićni ugođaj u ovim vremenima.
Gdje će se sve odvijati? U centru, odnosno pored crkve. U samom bilju, znači. Tako je, u samom bilju. Spomenuli ste, evo, većina programa usmjerena ka djeci, a u stvari vesele se i odrasli, naravno, Božiću, ali nekako to i jest vrijeme u kojem su oni najmlađi i najzastupljeniji kada su u pitanju sadržaji. Tako je, i nas veseli kad vidimo osmijehe na licima, zaista kad dočekuju, odnosno očekuju djeda Božićnjaka, kad čujemo one božićne pjesme, miris Božića u zraku i naravno uz djecu, onda i odrasle to jako veseli. Ovo je nekako pandemijsko izdanje, rekli bismo, adventa, ne onako na kakva smo inače navikli, ali opet s druge strane puno bolje nego prošle godine. U svakom slučaju, prošle godine advent u Bilju je izostao. Naravno da ove godine, da su mjere drugačije, mi bi održali u onom punom sjaju, ali ipak evo, vikend smo odlučili evo, posvetiti tom adventu i obogatiti taj mali advent u Bilju. Evo da se ljudi mogu i između Belog Manastira i Osijeka, gdje su adventi, da mogu malo stati evo i u Bilje uživati u božićnim čarolijama. I za sam kraj završavamo, a gdje drugdje nego u Osijeku, nakon ovih malih barenskih adventa idemo saznati što je to velikoga i zanimljivoga organizirao grad Osijek, odgovorna osoba za sve ono što se u Osijeku događa ovih dana, Ivan Kristijan Majić. Što Osječane očekuje do kraja adventa? Nastavljamo kao i prošle godine kako smo i krenuli, uz jako puno šetnje, obilaženja desetina lokacija po širem centru Osijeka i uživanje istovremeno i u božićnom ambijentu i u ljepotama samog grada. Adventiranje je upravo na tom konceptu i nastalo i naša je želja da zapravo jedan jako dobro prihvaćen program od prošle godine postane na neki način i jedan novi proizvod grada, jer ajmo reći da ta zabavljanje uz hodanje, uz šetanje, sretanje ljudi, razgovori i tako istraživački, neka istraživačka logika provođenja vremena u Osijeku jako prirodno pada, tako da mislim da ćemo na toj bazi nastaviti možda kreirati neke nove sadržaje, jer publika je to u Osijeku zaista jako dobro prihvatila, a nažalost... Ispričavam se što prekidam, mi nešto stariji Osječani sjećamo se vremena kada je Korzo funkcionirao, bilo u ovom tu svom originalnom dijelu ili nešto kasnije tamo krajem 80-ih i početkom 90-ih u dijelu kod Sakuntala parka, tako da doista ovo što kažete, prirodno je nama Osječanima ta šetnja. Pa je, i ono što zapravo kada je nešto prirodno i autentično, to vrlo lako postane i pravi turistički proizvod, jer ljudi žele kad su u nekom gradu se ponašati onako kako se ljudi ponašaju u tom gradu, i prošle godine i ove godine jako su pozitivne reakcije upravo na to. Pa tu kod vas je tako ležerno, svi izađu van, druže se, sreću se, popiju kuharno vine i šeću gradom koji je zaista prekrasan. To je stvarno jedna jako lijepa stvar što znamo na taj način provoditi vrijeme, što je sve to u današnjim okolnostima i epidemiološki vrlo prihvatljivo, a zapravo pazeći da zaista i provedemo maksimum mogućih mjera da svi naši posjetitelji budu sigurni, budući da smo vrlo odgovorno pristupili organizaciji adventa, nekako skidamo s njih tu obvezu da zapravo cijelo vrijeme i misle na COVID-19, jer o tome se na adventu ne priča, uglavnom se priča o onim životnim situacijama, s puno osmijeha, bez životnih problema, bez politike, i mislim da na taj način možemo reći da je adventiranje uspjelo. Da. Za one koji još nisu bili u centru, koji možda čak i nisu iz Osijeka, ali žele posjetiti naše adventiranje, odakle, dokle može trajati ta šetnja, kako je taj dio koncipiran? Pa možete krenuti iz koje god hoćete točke u bilo kojem smjeru, ali nama je najdraže krenuti ovdje upravo gdje smo sada, ispred Osječke konkatedrale, od adventskog vijenca, ono kako mi kažemo, krenuti sa tim pravim temeljima božićnim i nastaviti tu šetnju primarno preko Trga Ante Starčevića, Kapucinske ulice, Trga Slobode, Sakuntala parka, Europske avenije i perivoja Petra Krešimira IV, parka Kralja Tomislava, pa sve do tvrđe, do rondela. Dakle, i na tim lokacijama i oko njih nalazi se niz točaka koje vas zapravo pozivamo da obiđete. Na svima njima uspjećete pronaći i različite sadržaje u vidu nekakvih proizvoda lokalnih koje možete kupiti ili hrane i pića, dodatnih sadržaja, a imamo posebne točke i osmišljene baš za djecu, tako da zapravo to istraživanje i nudi priliku svakom nešto da nađe svoj omiljeni kutak adventiranja.
posebna atrakcija, nešto o čemu se jako puno priča i što se posebno iščekuje s nestrpljenjem je onaj veliki kotač Ferris Wheel. Pa mi općenito imamo od samih početaka adventa u Osijeku želju da advent ne počne 100%, nego da se gradi prema Božiću, jer isto kao što to iščekivanje zapravo, advent sam po sebi je jedno veliko iščekivanje, uvijek teži prema tom danu, tako i mi zapravo programski uvijek smještamo neke novitete, ja mi reći te sadržaje koje nose atraktivnost prema sredini i samom kraju adventskog programa. Tako će i ove godine sredinom prosinca zapravo doći nekakav najveći iskorak ovogodišnjeg programa, to će biti panoramski kotač koji će biti postavljen na ovoj ruti koju sam vam spomenuo, gdje će zaista ponuditi se jedna nova perspektiva i na grad i na osječki advent, a i u Hrvatskoj najveći do sada ikada zapravo postavljen kotač od 35 metara podići će cijelu priču doslovno na jedan novi nivo. Pretpostavljam, s obzirom da smo ravničarski kraj, da daje jako dobru panoramu i pogled na naš grad. Pa ja sam se u pripremi za taj kotač podigao na nekoliko zgrada da vidim što to zapravo znači u naturi, da, ta visina. Slali smo i dronove neke točke da vidimo zapravo koje točke nam nude kakvu perspektivu i to je dosta zapravo veliko, pogotovo što je to dosta veliko u Osijeku jer mi, kako ste rekli, jesmo jedan krajnje ravničarski grad, potpuno ovoga položen ko na tacnu, ovoga bez ikakvog brda ili uzvisine, tako da će se zapravo pogled sa tog 35 metarskog Ferris Wheela pucati stvarno daleko, ovisno o tome koliko će biti vedro ili ne, ali vi ćete zapravo oko sebe vidjeti jako puno tih tajnih kutaka ovoga centra Osijeka, tako da mislim da će to stvarno biti zanimljivo. Doživjeti jedan grad koji uvijek gledamo ovoga s fronte ulice iz ove ptiće perspektive. Koliko dugo će biti u Osijeku? Ko ćemo stići svi provozati se? Kota će ostati malo duže, njega ćemo moći ovoga i nakon adventa koristiti i zapravo jedna od stvari koje nas jako veseli i da ćemo probati premostiti i to jedno, pardon, ajmo reći gluho doba godine, prvi mjesec sa jednim takvim sadržajem koji će zasigurno privlačiti puno posjetitelja Osijek, tako da osim ovog dijela adventa i nove godine, Ferris Wheel će biti u Osijeku u prvom mjesecu. Na kraju, što reći nego uživajte u adventima, bilo u onom osječkom ili u onim nešto manjim i skromnim po Baranji. Hvala vam lijepa na gledanju i vidimo se za točno 2 tjedna. Doviđenja.